U organizaciji HVIDRA Lošinj Cres 22. veljače u Malom Lošinju održano je natjecanje u kuhanju tripica. Natjecanju se odazvalo 9 ekipa iz 5 udruga HVIDRA, Crikvenice, Gorskog Kotara, Krka, Rijeke i Lošinja i Cresa. Pripremljeno je 300 porcija koje su po cijeni od 20 kuna prodane u manje od sat vremena. Povod ovom kuharskom nadmetanju bila je humanitarna akcija pribavljanje sredstava za 27-godišnju Ivanu Vuković, djevojku s teškim invaliditetom. Za njene potrebe HVIDRA je odlučila nabaviti ortopedsko pomagalo, stolicu za korištenje u kupaonici koja iznosi 7600 kuna. Ovoj hvalevrijednoj akciji priključili su se i sponzori: Grad Mali Lošinj, Jadranka trgovina d.o.o., AND, Pekara Sveti Matej i Radni Križevci. Stolicu koja je već stigla u Lošinj uručili su predstavnici Lošinjske HVIDRA Ivo Klarić i Ranko Zolić, ravnateljica Centra za socijalnu skrb Branka Sepčić te lošinjski gradonačelnik Gari Cappelli.